Dragi gledatelji, vraćamo se u studio televizije Zapad u emisiju Jutro na Zapadu. Sa nama je gospodin doktor znanosti Ivan Mance. Dobro nam došli. Hvala lijepo, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledateljima i slušateljima ako ih ima. Evo, možemo početi s tim, sa vašim akademskim putem. Kako je to sve krenulo, kako ste vi došli do toga da ste nam danas, doktor znanosti? Igrom životnog slučaja ili spletom životnih okolnosti, ja sam bio vatrogasac i s time se ponosim i to uvijek ističem. I onda sam upisao stručni studij sigurnosti, diplomirao zaštitu na radu predbolonjski na Visokoj školi za sigurnost u Zagrebu. Drugi dan upisao poslijediplomski predbolonjski studij informacijskih znanosti na Fakultetu organizacije informatike u Varaždinu. Magistrirao to i tu se na tom poslijediplomskom pojavio interes oko Kosinja. Počeo sam s tom pričom, reći ću amaterski, i onda je to preraslo dosta ozbiljnu priču i na kraju sam i doktorirao na temi Kosinja na Fakultetu hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, povijest. Kako se rodila ljubav prema povijesti? Je li to zbog vaših korijena i zbog stvari koje, u Kosinju kažemo da je to koljevka hrvatskog tiskarstva? Je li to došlo prvo saznanje da je to koljevka, pa ste se vi odlučili studirati, odnosno završiti povijest, ili je prvo bilo zanimanje za povijest pa je posle došlo? Ovo prvo. Znači, mi smo ko klinci nismo išli na more, nego smo išli, tata iz Kosinja. Ja sam rođen u Zagrebu, pa porijeklom sam i ja iz Gornjeg Kosinja. I nismo išli na more u pravilu, nego smo kod bake išli u Liku i provodili ljeta i tako jedne prigode, klinac sam još bio, jako veliki klinac. Baka mi je kupila knjigu Zvonimira Kulundžića koja se tamo u Kosinju prodavala, 500. obljetnica Kosinjskog misala koju je on 83. izdao. To je književnik jedan koji danas više nije među nama. Jako zanemaren i zapostavljen u hrvatskoj javnosti, nadam se da ćemo to isto s vremenom ispraviti. I koji je bio prvi promotor kosinjske tiskare i tako kroz tu njegovu knjigu, naravno kasnije kad sam porastao i tako dalje, se pojavio taj interes za glagoljaštvo, inkunabulistiku, prve hrvatske tiskare i cijelu tu problematiku. A što smatrate najčvršćim dokazima da se tamo tiskao misal po zakonu Rimskog dvora? Pa, donedavno je bilo nekoliko teza ili hipoteza aktualnih. Jedni su govorili da je otisnut naš prvotisak ili misal, kako ste rekli, iz 1483. da je otisnut u Veneciji, pa je tu bio Roč, pa Modruš, Senj i Kosinj. Da. To su najčešće hipoteze bile. Vrlo kratko, danas možemo bez ikakvog ustručavanja reći da za Veneciju apsolutno nema nikakvih dokaza. Jedna znanstvena istraživačka rečenica nikad o tome nije objavljena i napisana. A ponavlja se i priča, ta priča već 200 godina koja je krenula od slovenskog jezičara Jerneja Kopitara na ovamo. Inače mentora Vuka Stefanovića Karadžića, Jernej Kopitar. Roč, za kojeg su postojale neke indicije da je tu nešto moglo biti pripremano oko prvotiska. Međutim, evo mojim nedavnim povijesnim istraživanjem izvan svake sumnje utvrđeno da su Roč poharali, popalile Osmanlije, Turci, Akindžije takozvani, 1482. između proljeća i ljeta, a to vam je taman u vrijeme kad se pripremao i dotiskivao prvotisak. Jer samo tiskanje prvotiska je trajalo tih naklade od 200 primjeraka, možda 6 mjeseci, neke kažu i dulje. Prema tome da se bilo šta tamo događalo, Osmanlije bi to uništile, prvotiska ne bi bilo jer se Roč nije godinama oporavio nakon tog napada. Senj je počeo s radom 1494. 11 godina kasnije. Senjski glavni tiskar, kanonik Blaž Barmić, je učio zanat godinu prije toga u Veneciji. Nema govora da se u Senju bilo što tiskalo prije 1493. 94. I što nam je ostalo? Modruš. Dakle, Modruš koji je onako, kako bi sad to rekao jednostavnim rječnikom, izmišljena priča za potrebe, oponiranja Kosinju u Kulundžićevo vrijeme. I sad s druge strane imate Kosinj,
moram skratiti očito. S druge strane imate Kosinj koji je kroz moj doktorsko istraživanje i prije rad Zvonimira Kulundžića ima stvarno desetaka elemenata, indicija, pokazatelja, kroz kartografiju, kroz neke rukopisne zapise koji su ostali i podatke iz njih, kroz pojavnost Svetog Jeronima u Kosinju kao jedini primjer titulara u Lici, u ličkoj povijesti jedne crkve i ono najvažnije kroz slijepi tisak koji se pojavljuje u prvoj tiskanoj knjizi. To je tisak reljefni bez boje i koji je ostavio na puno mjesta i u puno znakova rođeni Kosinjanin Ambroz Kacitić od plemena Kolunića, takozvani Broz Žakan, i na taj način je ostavio kodirane tragove o sebi u našoj prvoj tiskanoj knjizi. Znači, Kosinj ima jednu veliku kulturnu baštinu. Kosinj ima i prije tiskare veliku kulturnu baštinu. Iskoristit ću prigodu i reći da smo 22. veljače ove godine osnovali udrugu Ban Dvor, s kojom ćemo nastojati dalje raditi ove aktivnosti na promociji i Kosinja, ali šire ovog puta izvan Kosinja i cijele Hrvatske, kulturno-povijesnih važnosti, znamenitosti, ljudi i tako dalje. I ime je dobila po jednom lokalitetu u Kosinju koji se zove Ban Dvor. Da. Taj Ban Dvor je stolica najizglednija, nikad nije arheološki istražen, govorimo o 30.000 metara kvadratnih površine, to mi je red veličine Dioklecijanove palače u Splitu. I tamo su najizglednije stolovali hrvatski banovi, od prvog bana Pribine poznatog, koji je bio oko 970. godine ban Like, Krbave i Gacke, pa do, to znamo jer imamo listine, banova Kurjakovića, to su plemići iz Krbave, koji su još 1411. s Bana Dvora izdavali svoje banske listine. Dakle, govorimo na neki način o prvom ili najstarijem glavnom gradu Republike Hrvatske. I o tome se ne govori u osnovnim školama, srednjim školama, ne uči se o tome i Ministarstvo kulture, rekli ste sami u jednom članku da ne pridaje dovoljno pažnje tome i našoj povijesti. Pa da, mislim, sad, je li to iz političkih razloga ove tranzicije iz jedne države u drugu, da se tako fino izrazim? Ja zaista ne znam koji su razlozi, vjerojatno ima i tu svega toga. Treba vremena da ta nova istraživanja koja su nastala u demokratskoj Hrvatskoj državi zažive, da uđu u institucije, da ljudi to prihvate i to ne ide preko noći. O Banu Dvoru, evo, osim ovih par rečenica što sam rekao i jednog sondažnog arheološkog istraživanja, tamo to je doslovno 2 kvadrata, kasnih 80-ih ne znamo ništa, pa ćemo kroz ovu udrugu nastojati taj Ban Dvor promovirati i ukazati na njegovu važnost i možda iznaći neki način kako i tamo nekakvu arheologiju napraviti, jer arheologija je iznimno važna u rasvjetljavanju te starije hrvatske povijesti. A zašto mislite da bi hrvatski građani trebali više znati o tom dijelu naše povijesti? O identitetu našem. Ja ne mislim da bi trebali više znati. Ja se nadam da žele više znati. Identitetska priča, svi stalno identitet, ali to je stvarno važno. Kad malo dođete u neke godine i razmišljate o tome, morate, ako niste čovjek planeta Zemlje, nego se smatrate građaninom neke države, onda morate nešto baštiniti od tradicije, kulture, jezika, povijesti i svega ostaloga te države koje se pripadnik smatrate. Zato je to važno. Jer jako puno stvari postoji i povijesnih i kažem i arheoloških neistraženih za koje mi ne znamo još uvijek o tome ništa i koje bi rasvijetlile tu našu veo tajne oko te naše od doseljenja Hrvata na ove prostore na ovamo. A Kosinj je tu možda jedan od jačih prostora ili Kosinjska dolina uopće u Republici Hrvatskoj. Zašto? Jer sve je važno. Da. Sve je važno, naravno, ali rijetko gdje ćete naći na tako malom, 240 km kvadratnih, na tako prostoru toliko tragova koji idu od doseljenja Hrvata na ovo. Da. Rekli ste da imamo 36 arheoloških lokaliteta u Kosinju, a zaštićeno ih je 8. Pa koji su po vašem mišljenju prioriteti za hitnu zaštitu? Pa obzirom na ovaj projekt koji evidentno ide dalje, nažalost, govorimo o projektu HES Kosinj,
Svi oni arheološki lokaliteti koji su u području zahvata, a takvih je oko 20-ak. Znači, HEP je do sada bez ikakvog suzdržavanja, to javno govorim, potrošio 50.000 eura na nekoliko sondažnih arheoloških ispitivanja u projektu koji je naslovljen na trošak 650 milijuna eura prije par godina. Ako se bude realizirao u današnjim cijenama, prošlo je nekoliko godina, to će može biti milijarda eura. Znači, to je ništa, zaista ništa. Puno toga tamo je ostalo neistraženo, a Zakon o zaštiti kulturnih dobara Republike Hrvatske jasno kazuje da je investitor dužan provesti arheološka istraživanja u području na kojem radi neki zahvat ili nešto, ako tu postoji poznato arheološko područje. A na temelju kojih indicija vi ste 100% sigurni? Dakle, arheolozi su radili tamo, tamo vam se radila brana ili jezero Kruščica, to vam je jedan kosinski zaselak 60. godina, pa su tada radili nekakva ta sondažna istraživanja, nešto su radili krajem 80-ih. Jedna arheologinja zagrebačka je jedan jako dobar rad napisala o toj baštini arheološkoj Kosinske doline. Nešto sondažno sitno je to što je HEP platio, rađeno sada. Uz dokumente koje ima Arheološki muzej u Zagrebu koje sam zatražio i dobio, ja se kolegama u ovom priliku zahvaljujem, i dobio preslike svih tih dokumenata, ja sam napravio nekakvu, ajmo reći, povijesnu analizu tih arheoloških lokaliteta i onoga što znamo o njima i onoga što naravno nije istraženo i što još treba napraviti, jer gotovo ništa nije istraženo. Pa čak, evo, došao u kontakti sa profesoricom iz Slovenije, sa sveučilišta, ako se ne varam, u Kopru, sad sam zaboravio. Oni imaju doktorski studij arheologije, pa evo i ona je ukazala, nemojte samo davati točne javno koordinate lokaliteta, jer onda ide ovi tragači blaga, metal detektori i to, pa ali dobro je da se komunicira, da se zna koji su to, znamo za sve lokalitete, točne njihove pozicije i HEP to mora po zakonu napraviti. Da. I nadzor, Državni inspektorat i Ministarstvo kulture ih na to mora natjerati. I vlada kao vlasnik toga svega to mora kontrolirati, ali ne događa se ništa. Mislim, zašto uopće u tome problem kad bi to... Pa evo, to bi stvarno trebalo pitati. Ja sad uopće ne govorim o politici i političkim opcijama, govorim o funkcijama. To bi trebalo pitati, po meni, prvo Vladu Republike Hrvatske, koja je donijela odluku da je to strateški projekt Republike Hrvatske. Vlada Republike Hrvatske kao vlasnik je postavila upravu HEP-a. Dakle, onda nakon toga upravu HEP-a zašto ne provodi zakone i nakon toga naravno i nadzor, Državni inspektorat, kao što sam rekao, i Ministarstvo kulture, koji takve stvari moraju nadzirati. A što se tiče Glagoljice, kako ocjenjujete u hrvatskom obrazovnom sustavu? Cijenili se dovoljno? Učili se dovoljno o tome? Trebaju li djeca znati više? Uvijek se može više. Da. Ali, evo, ja osobno onako čisto subjektivno mislim da se jako puno napravilo na planu glagoljice i glagoljaštva. Malo manje je to poznato, da odmah vas preduhitrim, pretpostavljam koje će biti drugo pitanje, malo manje je to poznato u Lici, jer tragova radi ratova s Osmanlijama i cijele pola Like koja je bila zauzeta 160 godina i tako dalje, dosta toga je uništeno. Postoje ljudi koji su došli novo doseljenici, opet su ostatke tih gradina koristili ne samo u Lici, tako je priča po cijeloj Hrvatskoj, za gradnju svojih kuća, pratećih objekata, tako da je malo toga od Glagoljice u Lici ostalo. Ali imamo tragove, kako u Lici, tako da ne govorimo Krk, Istra, to su izvorišta glagoljaštva u Republici Hrvatskoj, pa do Dubrovnika, pa nešto se u Slavoniji sad pronalazi. I klinci rade, uče to u školama, postoje radionice, postoje učilice, postoje natjecanja, svašta nešto se radi, to je jako dobro. Glagoljica je stvarno onako možda najvažniji element, ili kako bih to nazvao, stvarno našeg identiteta od početka, od kad se nazivamo Hrvati pa na ovom. Eto. Evo da vas pitam kao jednog povjesničara, zašto je bitno da iskopavamo tu prošlost i učimo o tome? Jer mislim, u budućnosti
budući ljudi neće ništa imati za iskopati jer je sve napisano, sve smo podijelili, sve online. Kako na to gledate? Da, pazite, zato postoje ta zaštitna arheološka istraživanja, pa arheolozi znaju kako se to radi, pa oni zaštite lokalitet, pa to ide u muzeje, pa se o tome može učiti, pa arheolozi objavljuju radove znanstvene na temelju toga. Evo, arheolozi su zaključili iz tih sondažnih filijale kapelice jedne Svete Ane u Gornjem Kosinju, pronašli su grobove s kraja 10. stoljeća. Da. Po onim ostacima samo iz te sondice. Znači u vrijeme stolovanja tog prvog poznatog bana Pribine, 3 km, vjerojatno na Banu Dvoru, 3 km dalje imamo grobove iz istog tog razdoblja. Zato je to važno. Sad bi ja mogao onu latinsku povijest i učiteljica života. Da. Pa mislim, kako ćemo produbiti znanja o sebi i onome što jesmo ako ne istražujemo i ne radimo na toj našoj analizi i interpretaciji te naše povijesti i kroz arheologiju, naravno i kroz sve ostalo. Jasno, da gradimo identitet. To je to. Eto, svi pričaju identitet, ali ja mislim da je to važno. Eto. Vaša knjiga Kosinjska tiskara predstavljena je i u Hrvatskom saboru i u Beču. Kakve su bile reakcije? Pa evo, zahvaljujući, ja ga ovom prilikom pozdravljam, saborskom zastupniku i sveučilišnom profesoru i povjesničaru dr. Josipu Jurčeviću, u kojem kao političaru može misliti tko šta hoće. Ja govorim sad kao čovjeku, povjesničaru, znanstveniku koji je evo zainteresiran jako za tu temu. Ja shvaćam da je ona identitetski iznimno važna. Evo, njegovom inicijativom smo mi imali taj okrugli stol ili predstavljanje moje knjige Kosinjska tiskara koja je izašla iz mog doktorata i u Hrvatskom saboru. To je bilo 27. predstavljanje. To vam je onako možda najviše predstavljanja su mi rekli je imao blago pokojni biskup Gospić-Kosenjski monsignor Mile Bogović, jedne njegove knjige Žao mi je naroda, pa mi je rečeno da je to bilo 20 i nešto predstavljanja, 22, 3 po cijeloj Hrvatskoj. Evo, ja sam ih imao 27. I to se inače u pravilu ne radi, ljudi predstave knjigu u 1, 2, 3 lokacije i to je to. Dojmovi su fantastični na svakoj je tih 27. Beč je bio iznad svih očekivanja i evo dalje nastavljamo s novom knjigom. Prvi hrvatski tiskar bio Žakan koja je izašla u prosincu 2025. koja govori o organizaciji postavljanja spomena obilježja njemu kao našem prvom hrvatskom tiskaru u Kosinju. Postavili smo u Bistu i 4 spomen ploče i Kosinjskoj tiskari, i njemu, i Pavlinskom samostanu i tako dalje. I još cijeli niz drugih stvari su te knjizi obrađuje. Ona je na neki način nastavak te knjige Kosinjska tiskara. Već je dogovoreno ove godini u Zaprešiću smo, što sam rekao, u pripremu 26.3. Da. A mislim da smo već na jedno 12 ili 13 lokacija po Hrvatskoj dogovorili predstavljanja i paralelno ide opet i Kosinjska tiskara pa će se pričati o svemu tome zajedno jer povezano je jako jedno s drugim i ja sam zadovoljan, ljudi pokazuju veliki interes. Da. Baš sam vas to htjela pitati. Kakve su reakcije? Ljudi su pa nema, zainteresirani. Stvarno, to je fenomenalno. Evo i od kolega raznih struka, sveučilišnih profesora, što osobno ovako, što mailom, od običnih ljudi, Bože dragi, ljudi koji nisu akademski obrazovani. Stvarno ja nigdje nisam imao bilo kakvo negativno iskustvo. Uvijek su reakcije bile pozitivne, uvijek su to bili oduševljenja, ljudi uzimaju te knjige, čitaju. Pa evo, mislim, Kosinjska tiskara prodana je do danas u 730 primjeraka, pa za jednog malog nakladnika, moj obrt je nakladnik, pa to je velika stvar. To je stvarno, prošarili smo cijelu Hrvatsku, evo doslovno. A što se tiče te glagoljaške i tiskarske tradicije u Hrvatskoj, planirate li, rekli ste da surađujete sa Slovenijom, je li imate u planu možda još neke međunarodne suradnje sa drugim institucijama, da se nastavi to? Pa evo sad smo organizirali tu udrugu Ban Dvor s kojom imamo stvarno velike planove u promociji i Kosinja i Kosinjske tiskare i glagoljaštvo općenito i pokušaja zaštite tih kulturno-povijesnih i prirodnih vrijednosti Kosinja i šire, evo,
Na primjer, jedna od ideja je organizacija i izrada i postavljanje spomen obilježja Zvonimiru Kulundžiću u Osijeku. Da. Znači, Zvonimir Kulundžić, kako sam rekao, je prvi promotor i prvi istraživač kosinjske tiskare, nepravedno zanemaren u hrvatskoj javnosti i znanosti i mislimo da je zaslužio barem bistu ili spomen ploču ili nešto u gradu Osijeku otkud je rodom. Evo, nastojat ćemo i to napraviti, pokrenuti i tako dalje. Međunarodno za sada iskreno ne razmišljamo, tek smo počeli s udrugom, mladi smo i poduzetni pa ćemo vidjeti evo kako će se. A zašto mislite da su biste bitne? Biste, bravo, ploče odlično, i takve stvari? Odlično, da. Evo vam primjera. Dakle, Krk, ovako ću to, Krk i Istra, sad, koji je važniji u glagoljici, neću licitirat, iznimno su važni. Mi smo učili da je Krk. Ok, evo, Istra je prebogata. Da. Sačuvanim spomenicima u kamenu, uklesanim, glagoljskim i tako dalje. Prebogata i prevažna za hrvatsku glagoljicu. Krk je ishodište u redu. Lika prilično tu konkurira iz povijesnih vrela i tako dalje, a jedno glagoljsko slovo u Lici ne postoji nigdje. Do ovog spomena obilježja koje smo mi postavili Ambrozu Kacetiću ili Brozu Žaknu, prvom hrvatskom tiskaru, pa ispod njegove biste na spomen ploči dole piše glagoljicom izvornim, kako je on pisao u jednom zborniku, pa transliteracija na moderni hrvatski, pa izvorno glagoljicom u Pavlinskom samostanu, pa transliteracija na moderni hrvatski, pa u njegovom zaselku gdje se rodio malo dalje i tako dalje, pa za kosinjsku tiskaru glagoljski hrvatski, što hoću reći. Mi smo s time opet uveli na mala vrata ili na velika vrata, kako god, glagoljicu u prostor gdje je ona bila uništena, a koji je izvorni povijesni prostor glagoljaštva hrvatskog, a to je Lika. Da. I evo već su nas nastavili dalje, Gospićko-senjska biskupija podigla je spomenik, 5 godina je prošlo smrti prvog gospićko-senjskog biskupa Monsignora Bogovića, podigli su mu veliku skulpturu, pa su i oni tu stavili glagoljicu. Da. Pa i u Slunju su opet tu bistu njegovu stavili, pa su opet i tamo stavili glagoljicu. Znači, evo, to je to. Nema jače priče od glagoljice i ako radi ničeg drugog, bar za ovaj glagoljski dio, evo, te biste i spomen ploče pomoće promociji glagoljice. A naravno, pazite, jel kralj Tomislav zaslužuje spomenik? Jel Ban Josip Jelačić zaslužuje spomenik? Da. To je sve riješeno, najveće naše ličnosti. Ali evo daću vam primjer. Drugi, Šimun Kožičić Benja. To je bio modroški ili krbavski biskup u 16. stoljeću. Da. Dakle, on je osnivač riječke tiskare. To je treća tiskara u Hrvata. Prva je u Kosenju, druga u Senju. Žao mi je, Senjani, vi ste ipak drugi, niste prvi. I treća tiskara je hrvatska, osnovana u Rijeci, osnovao je Šimun Kožičić Benja. Da. I dan danas on u Rijeci nema niti slova jednog o njemu. Imaju dane Šimuna Kožičića Benja. Ima li ulice? Nema. Nemam pojma, ali spomen obilježja nema. Da. Pa to fakat nije u redu. Da. A pišete li vi glagoljicom? Ja čitam glagoljicu, puno sporije nego latinicu, naravno jer moram čitati to. Iskreno ne pišem glagoljicom, kao neki moji kolege, oni su se igrali ba se to, jednostavno ja sam onako informatički, stavim si glagoljski font i onda pišem i to je to. Da. Tako da, ali čitam uredno glagoljicu i naravno to se moralo naučiti. Da. I nije ju teško naučiti, postoji online učilica besplatna, glagoljska učilica ili tako nekako zaguglajte i vidjet ćete jako didaktički i metodički je fino to odrađeno. Slovo po slovo se ubacuje u latinski tekst. Da. I tako pomalo. Neki ljudi su rekli da su za sat vremena naučili kroz tu učilicu. Eto. Da, meni je to isto bilo zabavno kad sam bila mlađa. Eto, super. Odnosno mala. A kako vidite Kosinj, za 10 godina? To samo dragi Bog zna. Gornji Kosinj su dosta iselili tim isplatama, nepravičnim isplatama, ali to je završena priča pa da ne gubimo vrijeme na to. Donji Kosinj je ostalo puno, on ne ide pod vodu. Bakovac Kosinjski, on ostaje tako nekako slijepo crijevo, isto ne znam kako će taj narod tamo proći. Sve se to može zaustaviti i promijeniti dok, kako veli župnik kosinjski veličasni Pero Jurčević, dok ne puste vodu.
kad puste vodu, jer taj Gornji Kosinj je oduvijek centar cijele doline i onda mislim da je Kosinjska dolina završila svoju priču, da će kroz par desetljeća se ljudi iz Donjeg Kosinja iseliti, da će i to potopiti decit. Zato to ne bi nikako bilo dobro. Trebalo bi to je iznimno važan i prirodni krajolik sa mnogim endemskim vrstama, neistraženim špiljama i da sad ne nabrajam taj prirodni dio, taj dio zaštite prirode, tako da bi bilo jako važno tu dolinu sačuvati, a sad... Ima li Kosinj, odnosno Kosinj, kakve turističku budućnost, da turisti dođu tamo i posjete, da se turistički vodiči nekako fokusiraju malo više na to mjesto kao na... Kosinj danas spada pod općinu Perušić. Iako je grad Perušić nastao u Kosinju odlukom Anža Frankopana Brinskog, koji je knezovima Perušićima poklonio jednu staru gradinu koja se zvala Buške Vrhovine. I tako su oni tamo uredili to malo i po njima su te Buške Vrhovine dobile naziv Stari grad Perušić. Kosinj je veći dio općine Perušić i tako, ti isto politički odnosi nisu sjajni od davno. Međutim, evo, i tu se vide neke pozitivne promjene. Došla je jedna nova osoba, voditeljica turističke zajednice, gospođu isto ovog puta ovom prigodom pozdravljam, koja stvarno radi sjajne stvari i jako je zainteresirana, vrlo profesionalna i već smo, evo, pomogao sam, naravno, koliko god sam mogao, već se dosta toga napravilo na promociji i Kosinja, ne samo Perušića, i u tom turističkom dijelu vidim dobru budućnost, jer Kosinj stvarno ima što pokazati i svaka čast turističkoj zajednici općine Perušić na dobrom poslu koji obavlja. A ovo dalje, evo kažem, zaista teško je reći što će biti dalje. Da. Evo, stigli smo i do kraja emisije. Postoji li nešto što biste vi htjeli poručiti hrvatskim građanima, obrazovnom sustavu, nešto? Pa, eto. Muzejima. Muzejima, da. Pa, eto, svaki dio hrvatske priče je važan. Ja se bavim igrom i spletom životnih okolnosti, ovim o čemu smo danas razgovarali. Pozivam mlade da, koliko god je to naporno i teško, i ja nisam volio povijest kao mlađi, to sam vam rekao, da malo obrate pažnju na te naše vrijednosti, kulturno-povijesne, tako ću generalno reći, a pozivam vladajuće i od glavnih, znači od vrha do lokalne zajednice, da malo ipak više isto pripaze na te neke stvari, jer kako je rekao Mladen Grdović, to sam u jednom članku napisao, nije u šoldima sve. Jasno. I evo, pozdravljam sve gledatelje i zahvaljujem na prilici da malo ispromoviramo Kosinj i Kosinjsku dolinu, koji zaista ima što pokazati hrvatskoj javnosti. Hvala vam što ste nam došli i puno sreće u daljnjem istraživanju i u aktivizmu, u vašem aktivnom radu i u vašoj udruzi i vašem poslu i svemu. Hvala vama puno i isto želim ja vama i osobno poslovnog uspjeha i TV Zapadu i hvala na pozivu i na prilici da se još jedanput da se predstavimo. Eto ga. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Mi se vraćamo na naš program.